žali. Ja da izgledam sutra kao mlada ako ne spavam cijele noći. Počelo! Varat, ti si još uvijek samo sobarica, a ovo je šef. A sutra ti šef. A drug raka sobarica. Ali! Ali! Šlavo kleti zaviš. E, Varo, Varo, poljubi me. Misliš da si zaslužio? Ljubi. Ja ću te ovdje komagarci pred kišu. Takav je običaj, Varo, momačko već.